Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Za 6 dana u Hrvatskoj će se održati prijevremeni parlamentarni izbori. Već za 5 dana naši iseljenici diljem svijeta započeti u Bosni i Hercegovini počet će glasovanje za Hrvatski državni sabor. A naš gost večeras u prvoj emisiji u tjednu prije izbora je čovjek kojeg se mnogi boje, zato jer se on nikoga ne boji. To je general Željko Glasnović, nositelj neovisne liste u 11. izbornoj jedinici. Riječ je o listi broj 13 i kandidatu pod brojem 1. Gospodine generale, dobro vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama i svim hrvatskom puku u 11. izbornoj jedinici. Zbog čega toliko buke oko vas? Zbog čega medijska blokada i onda kad vas zovem, mnogima nije drago? Pa to trebate njih pitati. A ja mislim da mi trebamo, svi Hrvati trebaju govoriti ono što bi se trebalo znati, a ne što bi neko trebao čuti. Nama je dosta ovih friziranih fraza, ofucanih ljudi, političara u lažnim bosodijelima. Trebamo u istinu integritet vratiti natrag u hrvatsku politiku. Idemo sad i na prilog. Ako se dobro sjećate, dragi gledatelji, zbog prošlogodišnjeg spota generala Glasnovića, jednog onako simpatičnog video uratka u kojem je stavio naglasak na lustraciju, lijevi jugoslavenski mediji su ga napali. Ove godine imaju drugu strategiju, pokušavaju ignorirati generala Glasnovića, zato ga ne ignoriramo mi na zadovoljstvo Hrvata u Bosni i Hercegovini i diljem svijeta. Sada ćemo vidjeti jedan zanimljivi video pod nazivom Glas za Hrvatsku. Ja shvaćam da smo mi pod teškim pritiskom prošlosti, ali mislim da su neki ljudi pod teškim pritiskom jedno psihopatologije izazvanom komunizmom. I možemo vama pomoći. Imamo ovdje dva psihijatra i neurokirurga ko može vas operirati da taj crveni čip izvedite iz glave. Treba se brinuti o manjinama. Ja se slažem s tim. A šta je sa 3 milijuna Hrvata vani koji nemaju ni pravo glasa? Imaju formalno. Jesu ovi ljudi koji sjede ovdje kao meni, jesu to politički Hrvati ili oni predstavljaju svoje manjine u svojim državama? To moramo razriješiti. Po tome meni izgleda, mladi gospodine iz SDP-a, da se vi brinete najviše o drugim manjinama, osim svoje manjine, a to je Hrvatske. Ja ne znam zašto ta psihoza se stvara u Hrvatskoj o nekakvoj ugroženosti manjina u Hrvatskoj. Kad govorimo o ugroženosti, ja bih rekao da je dijaspora ugrožena po svim elementima. Zašto su isključeni Hrvati iz dijaspore i totalno iz ekonomskog i društvenog razvoja? Zašto imaju sirijske izbjeglice većeg prava u Kanadi nego Hrvati koji hoće se vratiti svoj domovini? Zašto su Slovenija i Hrvatska jedine zemlje postkomunističke evropskoj Europi koje nikad nisu proveli lustracijske zakone? Zašto? I mi se čudimo. Šta su korijeni naših problema? Isti kadrovi, isti mentalni sklop. Ko optužuje vani Hrvatsku za fašizaciju, ustašizaciju? Čije su to udruge? Ko crpi lovu tamo iz državnog proračuna i ko je sebe uhljebio? Neki sjede ovdje duže nego Kraljica Viktorija. I šta su napravili? Apsolutno ništa. Ako nema snažne Hrvatske, nema Bosne i Hercegovine, Hrvata u Bosni i Hercegovini. Imamo Hrvatsku bez hrvatskog sadržaja. Sve stupove društva ugeli su jugokomunisti. Kažu, nemoj to govorit. Pa šaptali smo, 50 godina smo šaptali. Generale, kada vam je bilo teže? Kada ste ratovali za Hrvatsku 91. pa do 95. i u Gospiću i u Bosni i Hercegovini? Ili je teže bilo trpiti neke stvari u zadnjih, evo, skoro godinu dana u Hrvatskom saboru? Pa gledajte, sad je složenija situacija jer mene najviše ljuti i mi svi moramo nekakav izazvati u sebi taj pravedan bijes da su ljudi na žrtvu ti ljudi koji su ginuli. Hrvatski branitelji stvorili svoje sinekure,
imaju paralelni bankarski sustav i 20 godina su sustavno destruirali Hrvatsku državu. I to je zašto mi jesmo gdje smo danas. Ovakvu državu nijedan Hrvat se ne bi vratio. A ti ljudi ulažu ovdje, što mi znamo, što je evidentirano, najmanje 16 milijardi kuna. I ti ljudi kad vide ovakvu Hrvatsku državu, neki plaću. Neki režu svoje iskaznice, hrvatske iskaznice, jer su im lupili duplo oporezivanje. Oni imaju, što sam rekao, imaju pravo glasa, ali formalno. Ovi reciklirani komunisti imaju za svoje birače unutar Hrvatskoj takozvane aplikacije i građani, gdje se može dopisno glasovati. A Hrvati vani moraju letiti 6 sati, neki moraju letiti do birališta, na primjer u Kanadi. Imamo birokraciju socijalističku koja je totalni uteg, ne samo korupcija, taj nesređeni pravni sustav, nego ljudi trebaju čekaju godine za građevinske dozvole. Neki sporovi na sudovima traju 10 godina. Spora pravda nije pravda. U takvoj državi nema nikakvih investicija. A bi napomenuo, ono što vam govore oni gore u Saboru, ja sam bio dio te ekipe neke gore, što vam oni govore i što je stvarnost, je totalni otklon što pokazivaju strateška istraživanja. Oni nisu proveli ni jednu važnu, ne volim tu reći reformu, modernizaciju Hrvatske države. Imate po svim, šta se blokira? Vi ste dobro rekli da imamo totalnu blokadu mainstream medijama. Da smo dobili državu točno po svim elementima koje ja zovem Kroslavija. Od ekonomije. Zašto Hrvatsku zovete današnju Kroslavija? Zbog čega? Pa, napravite površnu analizu. Vidit ćete, evo, malo ljudi zna da mi danas plaćamo 33% duga bivše Jugoslavije. A to je država koja je bankrotirala 83. godine. Malo ljudi zna, na primjer, da od, recimo, ta korupcija, ne govorimo o novac koji je izvučen odavde do 90. i koji UDBA sad vraća natrag kao direkt stranu investiciju, da recimo da je ta se kleptokracija nastavila. Od 2006. do 2010. od 6. do 13. imate nevladinu udrugu, globalno, zove se Global Financial Integrity, su pronašli da je od Hrvatske taj razmak od 2006. do 2013. izvučeno 34 milijarde dolara. To je 2 milijarde dolara više nego cijela ratna ošteta u Domovinskom ratu. Isti kadrovi, isti mentalni sklop, ta baština mentalna komunizma je najveća prepreka da mi idemo naprijed. Hrvatska je naslijedila o nasljeđu, u stvari ima nasljeđe pravno SFRJ, to danas ima Hrvatska. U Ustavnom sudu, u Vrhovnom sudu, svi su ljudi iz bivših kadrova. Ljudi koji su destruirali, pljačkali poduzeća državna u bivšoj državi. Imate nepismene političare, people must trust us. Imate u Hrvatskoj koliko 4-5 tisuća znanstvenika. Možda ni petina ne objavljuje ove znanstvene radove. Šta to znači? Uključujući neke koji vode stranke. To znači da su dobili falš diplome, one fruškogorske, i su lažirali svoje akademske titule. Mi živimo u državi koja je, kao bivša država, stvorila jedan kult i kult varanja. To danas vidimo. Što je još gore, da je totalno razorila mentalni i etički sklop ljudi. Mi danas živimo u državi gdje imamo 6000 svećenika i 30000 gatara i vrčara. I mi se čudimo zato gdje jesmo. Evo, jučer kad spominjete to čuđenje i kad spominjete svećenike, jučer je bila Sveta Nedjelja u Ludbregu. Tamo se okupilo 10000 vjernika. Međutim, bilo je i ne ponešto provokatora. Više im ništa nije sveto. Tamo je jednu sjajnu propovijed održao otac biskup sisački, gospodin Vlado Košić. I nekoliko provokatora mu je čak za vrijeme svete mise zviždalo i dobacivalo. Utvrđeno je da su to članovi SDP-a koji je na vlasti u tom Ludbregu. Počeli su napadati svećenike za vrijeme misa. Kako to komentirate? Pogledajte, mi smo prije o tome razgovarali u jednoj bivšoj emisiji. A to su poklonici bolševičkog sotonizma. I oni, taj mentalni sklop i to, taj njihove taktika. Danas mi se nalazimo u jednoj državi gdje je totalno porušeno to etička i moralna tkivo. To je napravio komunizam. To je najbojitija
i najperfidnija doktrina i sekularna religija u povijesti čovječanstva. Mi smo danas to naslijedili. Ti ljudi sa takvim ljudima koji danas vladaju Hrvatskom, koji su infiltrirali svako ovo krvno zrnce hrvatskog naroda, mi imamo Hrvatsku bez hrvatskog sadržaja. Dobro, vi ste bili u Saboru. Je se barem pokušalo nešto promijeniti? Jer Milanović je bio na vlasti prije 8-9 mjeseci, 10. Što se promijenilo u međuvremenu? S čime ste nezadovoljni? Pa gledajte, te procese se mora ubrzati. Prvenstveno, spomenuo sam pravni sustav, ko će ulagat u ovakvoj državi? Gdje se suočite s birokracijom, korupcijom na svakim razinama, gdje 50% radnog stanovništva je uhljebljeno u državnim uredima. I to je zastrašujuće. Ljudi trpe teror onoga birokrata komunističkog sa pečatom. On je još ovdje. Mi smo naslijedili, točno, što sam rekao, po svim elementima jednu državu koja je prije bila na ovim prostorima. I takvi ljudi još vode državu. Ali bez prosvjetljenja, lustracije, otvaranja arhiva, akademske lustracije i kadrovske lustracije, mi nećemo daleko ići. Recite mi, generale, baš zbog ovakvog oštrog, britkog stava, mnogi kažu Glasnović ima puno ljudi na skupovima. Evo, bili ste jučer u Stuttgartu, bili ste u Frankfurtu, u Offenbachu. Na tisuće ljudi vam dolazi na skupove. U Bosni i Hercegovini idete evo večeras i u Ramu. Svugdje u Tomislavgradu ljudi oko vas. Da sad ne uvrijedim bilo koga, Mostar, Široki Brijeg, u Bosni gdje ste bili, svugdje ljudi oko vas. I svi kažu glasat ćemo za Glasnovića, ali bojimo se da će nas pokrasti Dragan Čović i HDZ Bosne i Hercegovine. Tu radim jasnu razliku između HDZ-a Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Činjenica da je Dragan Čović na izborima predsjedničkim bio protiv Kolinde Grabar-Kitarović i podržavao Ivu Josipovića zajedno sa Popom Toljem iz Večernjaka, Dodikom i ekipom. Činjenica je da je na prošlim parlamentarnim izborima opstruirao kampanju tadašnjeg predsjednika HDZ-a Tomislava Karamarka, a sada želi pokrasti vas. Što nam možete o tome reći? Pa gledajte, ja nisam advokat Dragana Čovića, ali ja kažem ovako. Ljudi se trebaju prosvijetliti i razmisliti. U 20 godina u Bosni i Hercegovini prepolovljeno je stanovništvo Hrvatsko u Bosni i Hercegovini. Mi smo za kampanju napravili ove postere, gdje ste možda vidjeli, autobus, Ljubuški, Dortmund, Duvno, Minhen. Sad sam bio u Odžaku, iz Odžaka je se selilo 2000 mladih ljudi. Ja se pitam, da sam ja političar, recimo, i da meni pada BDP kvartal 12 kvartala, da pada kvartal, da je to privatno poduzeće, ko bi radio tamo? Ti su ljudi dobili. To govorim također o ljudima u Bosni i Hercegovini koji vode hrvatski narod. Dobili su, povlači se bez odgovornosti. Kad dolazi hrvatska tvrtka u Bosnu i Hercegovini, gdje ulaže, je zapošljava hrvatske ove radnike. Emirati investiraju u Sarajevo. Arapska zemlja samo u jednom predgradu 4 milijarde dolara. Gdje su hrvatske investicije? Ovo što mi radimo mora imati redoslijed. Vi želite reći da je zapravo takozvana Republika Srpska ima Vučića i Beograd, Sarajevo ima Emirate, Ankaru i tako dalje, a Hrvati su ostavljeni na cjedilu. Oni nemaju nikog, a njihovo političko vodstvo prodaje se kome stigne. Vi se pitajte. Rekao sam, naš program ima redoslijed. A prvi redoslijed je totalni remont državnog aparata u Hrvatskoj. To znači od Ustava nadalje. Jer sam rekao, ako nema ulaganja, ako ima korupcija, neefikasnost, pravna kaljuža, to je uteg svakom ulagaču. Spomenuo sam te milijarde kuna koje dolaze ovdje svake godine u Hrvatsku. Ali ti ljudi se neće vratiti ako nema pravne države. Ako Hrvatska nije snažna ekonomski, ako nije osvješćena, ako nije Hrvatska sa hrvatskim sadržajem, mi ne možemo konsolidirati Hrvate u Bosni i Hercegovini u vezi s domovinom, niti Hrvate izvan domovine. Pa imate 120 tisuća etničkih Hrvata samo u Kanadi koji bi se vratili natrag. Lika je totalno prazna.
Ja se pitam kao vojnik, bio sam vojnik u tri vojske, svaki vojnik se kvartalno ocjenjuje. Ko ocjenjuje te ljude gore? Koji imaju nekretnine na Jadranu, jahte u Španjolskoj, imaju paralelni bankarski sustav, bankovne račune na mjestima gdje mi još ne znamo gdje su, koji se boje dvije riječi poreklo imovine i gubitak vlasti, to njima znači gubitak vlasti je istraga, lustracija. Gdje su krediti menedžerski? Ko je Hrvatska opcija do 90. i nakon 90. S kim surađuju? Čiji dosjeji u Beogradu? A još sjede u Ustavnom sudu. To je nedopustivo. Ti se ljudi moraju maknuti iz javnog prostora. Da mi idemo dalje. O tome ja govorim. Idemo sad vidjeti što o vama kažu dva generala i jedan profesor. General Ljubo Česić Rojs u ime Hrvatskog generalskog zbora dao je potporu generalu Željku Glasnoviću. General HOS-a Stanko Primorac Čane u ime Hrvatske stranke prava Bosne i Hercegovine dao je potporu generalu Glasnoviću, a generala Glasnovića je podržao u ime Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta i profesor dr. Zdravko Tomac. Obratite, dragi gledatelji, posebnu pozornost na onaj drugi dio priče u kojem Primorac Čane i Rojs govore o tome kako su Vučić i Dodik dogovorili da Srbi glasuju na izborima u Bosni i Hercegovini i na taj način pokradu generala Glasnovića. Ja bi bio nitko od čovjeka kad ne bi podupro generala Željka Glasnovića, kolegu i suborca, čovjeka koji se dao, znači, odazvao na poziv predsjednika svih Hrvata i vrhovnog zapovjednika doktora Franje Tuđmana kada je Hrvatskoj bilo najteže. General Glasnović je čovjek koji je došao iz dijaspore, koji je dragovoljac, koji je junak Domovinskog rata. 1991. godine bio u Gospiću i ostala ratišta gdje je tribalo. Početkom 1992. godine otišao je na prostore Herceg Bosne i pomogao je svome hrvatskom narodu na prostorima Bosne i Hercegovine. Hrvatska stranka prava Bosne i Hercegovine je već dala, odnosno dati će, snažnu potporu generalu Glasnoviću na narednim izvanrednim izborima za Sabor Republike Hrvatske. Čovjek koji čvrsto brani hrvatske nacionalne interese, koji se ne ustručava reći istinu bez obzira što ju neki ne žele čuti. Cijeli rat je proveo na prostorima Bosne i Hercegovine, da danas ispred njega budu političari koji nisu za hrvatski narod dali ni kilo trulih jabuka. Tu nezavisnu listu generala Glasnovića podržavaju i ostale, mogu kazati, oporbene hrvatske stranke u Bosni i Hercegovini. Zašto onda po vama, ajmo reći, bolje možda da u Sabor uđe general Glasnović, a ne Božo Ljubić? Ne bolje, nego Božo Ljubić ne smije uopće ući u Hrvatski Sabor, biti zastupnik hrvatskog naroda iz Bosne i Hercegovine. Božo Ljubić je čovjek koji je priklonio se alijansi, čovjek koji je rušio dva HDZ-a koji je osnivao, on je utemeljitelj HDZ-a 1990. kada je po nalogu doktora Ive Sanadara razbijao dva HDZ-a koji je predsjednik Tuđman stvarao. Tuđman je stvarao samo jedan HDZ. Božo Ljubić je čovjek koji je vodi brigu samo o sebi, on kao liječnik, bio je ministar prometa, ni ništa napravio u tom dijelu. Ja sam izgradio na prostorima Bosne i Hercegovine preko 450 km lokalnih cesta tamo gdje Hrvati živu, od Orašja, Brčkog pa do Hercegovine. Božo Ljubić je čovjek koji je svoju djecu zaposlio, kćerke, nemam ništa protiv, po veleposlanstvima i svem ostalom. Ovih dana pojavilo se u medijima da je Božo Ljubić bio u ovih 6 mjeseci zastupnik koji je od svakog drugog 2 puta više podigao novaca. Ima tu stan na tuđe ime, znači stanovao je u stanu kao kofol od brata, a uzimao je dnevnice visoke i sve ostalo. To je sramota. General Glasnović uživa veliki ugled među ljudima koji su, kad je bilo najteže, dali sve za Hrvatsku. Dakle, njegovi suborci i ja osobno i mnoge moje kolege koje su prošle rat, dakle, cijene generala upravo zbog njegovih stavova, zbog činjenice da se ne libi kazati i političarima, a i široj javnosti
ono što je potrebno da javno zna. Koji se ne ustručava reći petoj protuhrvatskoj koloni da je peta protuhrvatska kolona, neki to ne vole. Kruže informacije da se HDZ BiH, konkretno Dragan Čović, priprema za manipulaciju glasovima prilikom izbora za 11. izbornu jedinicu. Ja sam već o tome nešto rekao, dakle ta opasnost zaista postoji. Također su kružile informacije da čak 6000 glasova srpskih građana koji imaju pravo glasa, da se dogovaraju i da se na neki način usmjere protiv generala Glasnovića. Evo, nažalost, i ta mogućnost postoji. Svima je to dobro poznato. U Beogradu još uvijek sjedi čovjek koji je bio na čelu UDBA-e, gospodin Čolak, on je rodom sa Širokog Brijega, čovjek koji je nanio toliko zla hrvatskom narodu do 1990. godine. On i sada diktira, znači UDBA nam vršlja i diktira sve u Bosni i Hercegovini i to su kao sijamski bliznaci. Nema tu razlike nikakve, znači da oni koji su ubijali naše najmilije, naše kolege i suborce, da mi danas od njih tražimo glas da glasuju za HDZ. Pa ja takav HDZ, sramim se takvog HDZ-a ako će glasovi iz Republike Srpske, oni koji, protiv kojih smo ratovali, one koji smo u ratu pobjedili, oni koji su ubijali naše najmilije, da oni glasuju za HDZ da bi pobjedili generala Hrvatske pobjedničke vojske. To je sramota. Gospodine generale, zar je zaista moguće da će Hrvati u Herceg-Bosni dopustiti da umjesto njih svoje predstavnike u Hrvatski državni sabor izaberu četnici? Pa gledajte, ovi, ta nacionalna bagra, uvijek se vraćaju na gudere Balkana. Taj inženjering politički, to se događalo u staroj Jugoslaviji, gdje bi Bogoju Jeftić, srpski političar, dao bi ljudima cipelu, jednu cipelu kad glasuju za njega, kuglicu ubace i drugu cipelu, pošto nije bilo lijevo-desno. To se danas ponavlja. Isti scenarij i mi možemo danas potvrditi. Ako radite analize, na primjer, da je onaj jedan drugi Hrvat iz dijaspore, iz izvandomničke Hrvatske, čovjek koji otvara poduzeća, takvi ljudi nisu poželjeni ovdje, nego tu su poželjeni trutovi, koji životu nikad nisu radili, koji 45. žive na grbaču države, koji su pisali tome ovome ulogu bosanskog tovarnog konja u Nobu, ljudi koji su imali falš akademske titule. Miksić je pokraden, ima neki dokaza i ko je došao gore? Došla je jedna polaznica Kumrovačke škole i sad vidimo šta je bilo od Hrvatske. Da, ajmo se vratiti na ovu krađu na kojoj namjerno inzistiram. Dajte mi recite kakvi su postoci upisa u Banja Luci i Beogradu ovih što bi trebali glasovati na izborima u 11. izbornoj jedinici? Pa nepodržim. Ja sam čuo podatke te nedavno. Dobro. Da se registracija se popravila 400% nego ono što je prije bilo. U odnosu na zadnje izbore? Odnosu na zadnje izbore. A gdje točno? Ne znam. U Banja Luci gdje se registriraju to tijelo biračko. A rekao bih što je sramota za Srbiju. Imamo u Srbiji. Evo te. Ti Hrvati koji su ostali tamo u teškim uvjetima. Imate 70 nešto tisuća Hrvata iz samo se 25.000 sad smije izjašnjavati kao Hrvati. Jer su i dole podijelili, to je san u dva na dijelo. I ko može surađivati sa takvim ovim ljudima? Kakva prava imaju Hrvati u Bosanskoj Posavini? Od tamo iseljeno 200.000 Hrvata iseljeno iz Bosanske Posavine. Evo. Kako vi gledate na taj sastanak Čović-Vučić? Pa nisam siguran šta se događa. Aha, gledajte, trebate njih pitati. Ja ne bih milion godina razgovarao s nekim čovjeka koji je tamo, to je država gdje je rehabilitirano četništvo, ljudi koji šire crnu propagandu protiv Hrvatske države non stop, to rade globalno. Mi smo još s ove strane Berlinskog zida. Oni imaju snažne grupe za lobiranje i oni nas non stop satraju vani sa tom lažnom povijesti Drugog svjetskog rata. Šire mitove, a naša diplomacija je inertna, gastronomska je nemoćna. Zašto ih zovete gastronomska diplomacija? Pa gledajte, jer nisu ništa napravili, većinom ništa, šta su napravili? Samo jedu u poručkovima. Hodali su švestog, to su bivši kadrovi, većinom SKH, SDP, stvari, nasljednici ti trutova bivši. Tu je Alfa Omega, Budo, Lunčar, Mumija, još u Sjeni, koji je Hrvatsku spriječio da se naružava u vrijeme Domovinskog rata. A ti ljudi, oni imaju samo jedno, njihov interes je samo jedan, samo interes. A to je Tito, partija, Rošća i Guzica.
Samo druga vremena sad. Da, Budu Lončara zovete mumija, zašto? Pa oni žive, oni nikad ni živote nisu radili, imaju svi 100 godina. Sad se jedan oznaš tamo se oženio. Nikad, oni žulju, nikad lopatu nije držao, samo kavu što mi je neko kupio. Ništa nikad nisu radili. Oni nisu proaktivni, oni žive od države. Oni žive od politike, od države. To su paraziti. Da. Idemo sad na ovo ozbiljnu stvar na koju upozoravamo naše sestre i braću u Bosni i Hercegovini. Sad na telefonskoj liniji u Dubrovniku imamo čovjeka koji nema lažnu diplomu, a vi ste govorili o ovima koji imaju lažnu diplomu, koji su u politici. Valjda zato i nije u politici, nego je na iznimnoj cijeni kao ugledni povjesničar. Pozdravljam doktora Ivu Banca. Gospodine Banac, dobro vam večer. Dobro večer, živjeli. Pa eto, ovdje smo čuli od generala Primorca Čane i od generala Glasnovića da se priprema svojevrsni izborni inženjering i pljačka glasova na izborima u 11. izbornoj jedinici. Navodno, eto, Dragan Čović je to dogovorio sa Aleksandrom Vučićem tijekom posjeta Beogradu. Gospodine profesore, možete li mi to komentirati? Pa ne mogu komentirati zato jer naravno ne znam detalje iz njihovih razgovora u Beogradu, ali iz onoga što znamo u javnosti, to je već samo po sebi vrlo zanimljivo. Recimo, politika je prenijela i sljedeći detalj koji vrijedi pročitati, on je, dakle, Čović, komentarišući aktualno zaoštravanje odnosa Srbije i Hrvatske, ocenio da oni vrlo brzo više neće biti napeti, ukazujući da će u Hrvatskoj naredne nedelje biti završena predizborna kampanja. Drugim riječima, Čović u Beogradu pred samim srbijanskim vrhom predstavlja situaciju u Hrvatskoj i dava savjete kako da se trenutne napetosti riješe. Ja mislim da su to ingerencije koje sigurno izlaze izvan njegovog uobičajenog, vrlo dubioznog djelokruga. Recite nam, gospodine Banac, što znači susret Čović-Dodik u kontekstu sudbine Hrvata iz Bosanske Posavine i cijele takozvane Republike Srpske i priznaje li zapravo, ima li pravo uopće Čović govoriti u ime svih Hrvata u Bosni i Hercegovini, posebno s aspekta odcjepljenja koje je takozvana Republika Srpska priprema i pripajanja njezinog Srbiji? Vidite, kada se govori o dodatnim dograđivanjima Daytona u Bosni i Hercegovini, posebno sa strane Dodika i cijele te srpske politike, onda se zapravo nikad ne govori o tome kako treba dograditi onaj dio koji je pod ingerencijom Republike Srpske. Uvijek se zapravo govori o razgrađivanju federacije kako bi Hrvati dobili nešto što navodno trenutno nemaju. Čović nikada nije doveo u pitanje činjenicu da po Dejtonskom ustavu Republika Srpska ima 49% prostora u Bosni i Hercegovini, a upravo u tom dijelu Bosne i Hercegovine su dijelovi teritorija gdje je bilo zapravo najviše Hrvata, mnogo više nego što ih je bilo u zapadnoj Hercegovini, što je dio federacije. Tako da, sama činjenica da se taj aspekt nikada ne dovodi u pitanje, govori do koje mjere Čovićeva politika vezana uz službene trendove u srpskoj politici u Bosni i Hercegovini. I naravno, to također nikada nije predmet rasprave ni kod nas, što naravno daje još više mogućnosti za ovu vrstu manevriranja kod samog Čovića i njegovih sljedbenika. Da li on predstavlja Hrvate u Bosni i Hercegovini? Kad to imate u vidu, odgovor je samo jedan. Ne, on ih ne predstavlja zbog toga što ne traži ono što bi njima trebalo pripadati, a još više zbog toga što je našao zajednički jezik sa glavnim osporavateljima hrvatskih prava u Bosni i Hercegovini. I ujedno ih skreće prema stramputici sukobljavanja s Bošnjacima, bez obzira kakva bila trenutna bošnjačka politika, ja mislim da je to u svakom slučaju slijepa ulica. I eto, na kraju, vrlo kratko, pratili ste sigurno i ovu aferu sa Čedom Čolovićem,
takozvanu špijunsku aferu. Što vi mislite o tom slučaju, gospodine Banac? Ja mislim da je srbijanska politika u ovom trenutku, kada je manje više potrošila sve svoje adute u ocrnivanju Hrvatske pred Evropskom unijom, međunarodnom zajednicom, odlučila da iskoristi i ovu kartu nekog navodnog obavještajca o kojem, koliko mi možemo vidjeti, nitko u Zagrebu ništa ne zna. Dakle, to su stari hladnoratovski trikovi koji su, pretpostavljam, željeli jednostavno isprovocirati jednak odgovor sa strane Zagreba. Ja mislim da mi moramo biti jednostavno vrlo sabrani i vidjeti kuda će ova smiješna afera voditi. Što se mene tiče, mislim da je to još jedan put u slijepu ulicu. Ono što Vučić i Nikolić moraju shvatiti, bez obzira kakvi su njihovi interni odnosi, da ništa neće postići pokušavajući užariti situaciju na jugoistoku Europe provociranjem novih sukoba sa Hrvatskom. Profesore Banac, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Ujedno ćemo eto najaviti da ćete upravo vi u ponedjeljak, dan nakon izbora, komentirati ono što će se dogoditi u nedjelju. Hvala vam lijepa. Izvrsno, bit će mi drago. Hvala lijepa, gospodine profesore. Živjeli. Eto, čuli smo profesora Banca. Što, vi ste već zapravo govorili o tom odricanju od Hrvata. Možda je u Bosanskoj Posavini, HDZ-a Bosne i Hercegovine, možda je najdrastičniji primjer kada je onako na grub način napadan hrvatski biskup Komarica u Banja Luci, Čović i ekipa su šutjeli. Pa gledajte, ja mislim, to je meni jedna vrsta neprirodnog bluda. Jer ta alijansa, to na primjer, sad su u Kanadi oznakonili zufiliju. To je jedna vrsta zufilije, neprirodna alijansa. Ali ne samo ta alijansa da je neprirodna, nego se u Hrvatskoj, što je najgore, nastavlja se jedna totalna erozija prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. Depopulacija, demografska pošast, Hrvatsko vijeće obrane. Spomenuli smo se to Federaciju Bosne i Hercegovine. Srbi drže komponent 49% u stvari teritorije Bosne i Hercegovine, a bez Hrvatskog vijeća obrane ne bi bilo ni Federacije sadašnje Bosne i Hercegovine, niti bi bilo Hrvatske države. Jer 51% teritorija s potpisivanjem Daytonskog sporazuma, kad je potpisan, 51% teritorija držali su snage Hrvatskog vijeća obrane. Ja znam, jer sam ovdje tri zborna područja, kad smo spali pred Monjačom. A što nismo ušli u Banja Luku, generale? Onda ne bi sad trebalo uopće gledati što Dodik priča. Ja sam bio na operativnoj razini. Na strateškoj je bio neko drugi. A na operativnoj smo imali šanse ući. Pa gledajte, bilo je šanse. Neki su htjeli nastaviti, ali šta je bilo je bilo. Da spomenem samo ta erozija prava. I na kraju narod koji je sebe branio od biološkog ovoga uništenja, danas nalazimo hrvatske generale. Ja bih pozdravio našeg generala Mijo Jelića, druge hrvatske generale. Nalaze se pod ovom pritiskom, optužnicama. Cijelo vodstvo Herceg Bosne, šta civilno, šta vojno, se nalazi pred optužnicama. A što je najgore, recimo, ta erozija prava se nastavlja, jer u Mostaru je ukida se ured za pravnu pomoć hrvatskim haškim optuženicima, koje treba financirati hrvatske komponente. Evo. Znači, za to novaca nema? Zato se zatvara, a možemo financirati, Hrvatska može financirati pola milijarde kuna Srpsku pravoslavnu crkvu, davat kulturnim marksistima, leninistima milijone kuna. Ali nema se za Praljka, da, nema se za Jelića. Ali možemo plaćati 35 tisuća partizanskih mirovina, a najmlađi korisnik nasljedna ima 8 godina i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Da, dajte da vidimo, vi ste, za kog navijate, generale? Moram vas pitati. Kako mislite, gdje? U nogometu. Hrvatska reprezentacija. Gdje god igra Hrvatska? A klubovi? Klubovi. Ja ne volim vidjeti ovo. Da, ne volite se dijeliti. Ne volim taj javaštok izmiju. Da, dobro, kad je bila ona propala Jugoslavija, za kog ste navijali? Nije bitno. Pa ja nisam znao mnogo. Ja sam živo u Kanadi gdje je najvažniji bio Ali važno je bilo da su hrvatski klubovi. Pa to su hrvatski klubovi, naravno. Aha. Ali evo, dajte da sad vidimo jedan telop. Sad ćemo vidjeti jednog navijača Veleža. Vrlo ovako jugoslavenske orijentacije. Vidite ovaj kraj bubnja, ovaj čupavi desno.
Evo, gledajte vi ko je to. To je predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović. To je snimljeno za vrijeme utakmice Hajduk Veleš. On je bio zapravo, bio je za Veleš, a ne za Hajduk, ali se i potpisivao na ćirilice. Pazite ovo. Upisni list na fakultet. Čovjek se izjašnjavao kao Jugoslaven i potpisivao na ćirilici. Možda je to razlog ovakvog prijateljskog odnosa sa Aleksandrom Vučićem. Da. Što kažete? Pa gledajte, Hrvatska je u raljama kadrovskim, raljama kadrova koji su postali preko noći, u stvari, to kameleonstvo, taj krepsis. To je zoologija jedno pojam gdje se grbe, životinja da se zaštiti od nekakvih grebeživaca, izmišljeni ili kakva god, mijenja svoj oblik. To znači mijenjaju prezimena, pet stranaka, svjetonazor. Što je Rojs rekao da su se neki krstili, neki su trebali viljuškar, da ih dignu na viljuškar. Imali su 120 kila. I kad su primali pričast, nisu govorili amen, nego hvala. To sam vidio nedavno. Da, nećemo sad govoriti o kome je riječ. Gospodine generale, šta je to bilo u Srbu? Pa gledajte, ja sam došao dole jesam studirao povijest i mene i brata koji studira povijest desetljećima, ja bih rekao da je ekspert, nešto je moj brat po pitanju Drugog svjetskog rata. On zna tu cijelu kronologiju koja je non stop kod nas blokirana u mainstream medijama. Uh-huh. Ja sam došao dole protestirati da misli kakva država, kakva budućnost ima država koji slavi masakr svojih državljana. Mi nemamo budućnost. Kako ima budućnost država koja je zaboravila svoje mučenike? I to je zastrašujuće. Ja svaki, kad mogu doći, idem gore. Mi smo se borili za povijesnu istinu. Za rasvjetljenje, za lustraciju, da se sjećamo tih žrtava. Da vidimo sad, eto, general je ratovao od 1991. do 1995. Nije mu ni na kraj pameti bilo da će sad morati ići u Srb. Tamo opet se svađati sa četnicima, simpatizerima JNA i ostalima. Pa eto, da vidimo kako je to izgledalo u Srbu 27. srpnja ove godine. Veselo momče s puškom u ruci u goru tajno hita. Stvara se odred, rađa se vojska pod budnim okom Tita. Radnik se diže, seljak krenu i rudar, mrk i jak. Čobanin skoči, stadom se prašta, ostavi knjige džak. Partija zove. Drugarice i drugovi. Drugarice i drugovi. Gledaj, ajmo gospodina pustiti okrenuti, možda da se vidi iza. Pa da, tako sam. Dobro, ajmo samo požuriti. Ali požurite, ja bih još više. Već su reći da nećemo. Neću govoriti o komentare o današnjoj situaciji u Srbu i u današnjoj situaciji u Hrvatskoj, nego smo naprosto došli ovdje. Na... Ovo je sve što nije redu za Hrvatsko, pa za ovakvi ljudi. Ovaki monstrumi koji dođu ovdje. Vi ste demoni, prijatelju moji. Vi nikad niste osudili veliki srpski imperializam koji je ubio 1912. do 90. stotine tisuća ljudi. A dobivate lovu tešku. Kakvu lovu? Vi ste privilegirani lažnivci. Vi radite ovdje moralni zločin. Tu je ubijeno stotine ljudi, vi sjedite ovdje hladnokrvni. Da kako vas nije sramota? Evo, vi ste na temelje hrvatskih branitelja, dobili sinekure, fotelje i sve Kastin, drugo. Uzeli smo vašu izjavu, dajte nam da pustite da snimite izjavu. Pa mi jedino tako možemo govoriti. Dajte samo trenutak da mi pitamo pa ćete onda vidjeti. A što da ga pustimo? Što da ga pustimo? To ne pusti nas. Neko on više nas pusti na miru. Samo dajte nam minutu. Da spite samo jedno pitanje. Molim vas za jednu decidiju. Možete li vi kao takav čovjek kakav jeste, da sklonite ove glendere i da nas pustite u našoj državi? Da ne mogu, jer ja nemam nikakve ingerencije. Pa ne, čuli ste sad ovo novinari, da on ne može to. Naša ljudska prava. Aha. Ali sad su naša ljudska prava obređena. Hoćete me slušati ako se me pitan? Hoće dokumenta boriti sad za ljudska prava Gledajte, Hrvata? Ja ne znam zašto vi ne bi mogli ako ćete biti mirni. A evo mirni smo, koga diramo? Pa onda recite policiji, ja nemam ništa protiv. Evo vi ste borac za ljudska prava, dajte recite vi njima. Ali da vršimo prvo s izjavom.
Gledajte, zato što mislim da su neke vrijednosti koje su u čije obrani je antifašizam nastao, ugrožene bile prije nego što se fašizam pojavio i ugrožene su danas. I takve vrijednosti zapravo možete očuvati samo tako. Za pobijene Hrvate, gospodine. Isto tako za Hrvata su. Ali vi to ne govorite da su tu pobijeni Hrvati. Ma nisu tu pobijeni, nego gdje su? Nego gdje su? Pa čujete, nemojte tako, nije. Pa nije istina. Kako nije istina? Zato zločin je uvijek zločin i protiv Hrvata. Nemojte te floskolje ljudima šiti. Nemojte priznati gluposti. Ne, što ste rekli? Da, nemojte. Nemojte, vi ste moralni zločinac. Vi polast prikrivate smrć stotine tisuća. Šta se dogodilo 27. ovdje? Koji je ubijen? Stotini Hrvati ubijen. Najmlađa je žrtva imala 2 godine, najstarija 82. I vi dođete nama protiv floskule ovdje. Vi ste moralna nakaza, prijatelju moj. To ste vi. Vi ste, da se izvršila ilustracija, vi ne bi sjedili ovdje danas. Vi bi bili ostranjeni iz javnog života u normalnoj državi. Mislim ali ovo nije normalna država, nego to Slavija. Pa ko ste vi, prijatelji? Dao izjavu umjesto mene. Pa ko ste vi da nama širite ovdje lekcije? Da, spravatno ovo sam. Vi dakle smatrate da je Pusić moralna nakaza. Zbog čega? Pa gledajte, ti ljudi žive od te zločinačke ideologije. Vidi smo na skupu, neko nosi zastavu, Srpi Čekić. Pa pod tim simbolom ubijeno više, skoro 100 milijuna ljudi. Holodom u Ukrajini. Mao Tse Tung ubio glad, umjetna glad, gdje su ljudi ne samo umjeli od gladi, nego su ubijani. Po nekim procjenama profesora, ovih ljudi koji su obrazovani, ljudi koji govore sve kineske dijalekte, ubili su od Mao Tse Tung 59. 62. oko minimum 47 milijuna ljudi. I to gledamo na Hrvatskoj televiziji. Kako su se ponašali prema vama u Srbu? Vi ste ipak saborski zastupnik. Kako se hrvatska policija ponašala prema vama? Pogledaj, ja imam iskustva s njima. Ja sam bio na ispitivanju nekoliko puta za takozvane prijetnje, ovo, ono. Ja nikom ne prijetim. Kakve prijetnje? Ma gledajte, vidim neke ljude. Ja kad ih vidim, ja reagiram kako trebam reagirati. Ja idem direkt. Kažete im što treba. Kažete što treba, naravno. I ali kad su me vidili, onda su mene su, ja nisam ništa, ja sam dao izjavu za braniteljski radio. Kad su me vidili, mene su opkolili, odstranili tamo iza onoga, tamo, onaj, za stokov, onaj, tamo. Polukavez. Polukavez, da, i to je tako završilo. Dajte sad ovako. Vašeg kolegu, suborca, saborskog zastupnika, poštenog čovjeka, koji će sigurno preferencijalno pobijediti u 5. izbornoj jedinici, Stiva Culeja, je zastupnik manjina, romske manjine, Kajtazi, uveo u jednu neprigladnu aferu, a zapravo je pozadina cijele priče ta da Kajtazi laže, da ne govori istinu. Obmanjivao je domaću i svjetsku javnost o tome da su nekakvi rasisti u Zagrebu u dvorište dječjeg vrtića romske nacionalne manjine bacili bombu. Kasnije je policijska istraga u policijskoj postaji u Maksimiru utvrdila da je bilo riječ o obračunu dva Roma zbog ljubomore oko neke žene. Kajtazi je to znao, Stiv Culej mu je na to skrenuo pozornost, no bez obzira na to svoje saznanje, on se nije ispričao hrvatskom narodu zbog lažnog obmanjivanja, nego i dalje nastavljao lagati o toj bačenoj bombi. Zanima me eto vaš komentar te situacije. Pogledaj, to je temeljna taktika crvenih mera i njihovih nasljednika. Laž i obmana, oni žive od toga. Oni su plaćeni da vode propagandni rat protiv svoje države. I to je plaćaju ne samo vanjske nevladine udruge kao Soros, otvoreno društvo, nego plaćaju neke zemlje. Na primjer, Nizozemska je financirala onoj Vesni Terselić, ona koja nije Kosovo oprala 12 godina, crvenih mera i Slovenije, ne znam otkud je ona. Platili su, ja mislim, $200,000 za jedan projekat koji se zove političko naselje nakon 1941. godine. Ali zašto mi ne znamo biografiju ti ljudi? Ko su ti ljudi? A po pitanju laži, pa vidite šta je Dobrica Ćosić pisao o laži kao jedan od najvećih vrlina srpskog naroda. Kad ste već spomenuli Nizozemsku koja financira ove što 10 godina ne peru kosu, imamo ovdje, dragi gledatelji, zanimljive podatke, pa ćemo krenuti s Nizozemskom, a gospodin general će komentirati.
U Nizozemskoj ima 19,3% nacionalnih manjina. Znate koliko imaju, dakle, gotovo 20% manjinaca zastupnika u nizozemskom parlamentu? Niti jednog. Nemaju uopće rezervirana mjesta u parlamentu. Austrija ima 8,9% manjina, nemaju ni jedno mjesto za njih u parlamentu. Belgija ima 11% manjina, ima jedno mjesto rezervirano za manjince u parlamentu. Bugarska ima 23% manjina, nema ni jedno mjesto za manjine u parlamentu. Češka ima 37% manjina, nemaju ni jedno mjesto u parlamentu. Slovenija ima 16,9% manjina, dva rezervirana mjesta u parlamentu. Latvija sa 38% manjina nema mjesta u parlamentu za manjince. Da sada ne nabrajam dalje, Hrvatska 9% manjina, 9,6, imamo 8 rezerviranih mjesta. Pa, Italija nema ni jedno. Dajte sad, eto, mislim, ovo ću napraviti kao tablicu za ubuduće, a dijaspora 3. Pa jesmo li mi lud narod? To je monstruozno. To je ovaj dijelo ovih političkih terorista koji vladaju hrvatskim prostorom, političkim zadnjih 20 godina. Ti Skojevci, pripadnici ovih Kumrovca i tako dalje, centralnog komiteta. Pa imate, na primjer, Mađarska ima dosta, mislim, veliku hrvatsku manjinu. Nema ni jednog mjesta u parlamentu. Nijednog mjesta, ali on može biti u parlamentu, ali nema pravo glasa. To je monstruozno, vidi, to je taj politički inženjering. I sad se oprostite, generale, oni se sad dodvoravaju tijekom ove predizborne kampanje Pupovcu, jedni i drugi, jer Pupovcu se treba dodvoravati, jer od tih 8 mjesta ovisi ko će voditi hrvatsku državu. Mi smo taoci čak i onih koji su napadali hrvatsku državu. Da, Hrvati vani, ovi crveni kmeri, ta anacionalna bagra, koji sprečava već 20 godina izgradnju nacionalne hrvatske države, oni gledaju na dijasporu kao nekakav dobročudni tumor. Kad treba davati lovu, dobro je, a kad se trebaju uključiti aktivno u život društveni i politički i ekonomski, onda se nepoželjni. Samo žele njihovu lovu, a oni su sebi davno osigurali ugodnu lijenost, jer su pokrali više love nego svi kraljevi Saudi Arabije, a to do 90. I nastavili su nakon toga. Ko investira ovdje? Bivši udbaši. Otvaraju ACI Marine na Jadranu. Imaju hotele u Londonu. Tko otvara ACI Marine na Jadranu? Pa mister Špiljak, ja mislim jedan od... A je li sramota da recimo to radi u dogovoru s jednim HDZ-ovim gradonačelnikom, čak nositeljem liste? Pa to vam govori moral u politici i moral u federalnom zatvoru. U Americi ima više morala u jednom federalnom zatvoru nego na hrvatskoj političkoj sceni. S obzirom da ste eto čovjek koji će zastupati i Hrvate iz Bosne i Hercegovine u Hrvatskom državnom saboru, u tom kontekstu ću vas pitati za UDBA-u. Naime, presuda u Minhenu otvorila je proces protiv UDBA-e u Hrvatskoj. Nakon Perkovića i Mustača u Republici Hrvatskoj mogli bi još mnogi past. Posebno kad se otvore arhivi, kad proces krene dalje, suočavanja s prošlošću. Što je s Bosnom i Hercegovinom? Tamo je UDBA naročito progonila Hrvate. Da, gledajte, naš narod u Bosni i Hercegovini najviše je patilo od tog sotonizma bolševičkog. Jer mi uvijek gledamo, i to se... Ovo što vi radite, ova analiza je totalno blokirana na mainstream medijama. Tamo na Utelu, imate tih isto mreža TV i takvih ovih drugih 24 sata, ne govorim. Te tiskovine, to je više za toalet papir nego za ozbiljnu analizu. Ali, nažalost, u Hrvatskoj, što je zastrašujuće, što ljudi ne znaju, što je nas totalno razorilo, naše moralno, ali političko i nacionalno tkivo, je da ta represija nije bila samo vertikalna represija, ona je bila horizontalna. To znači da je više od 10% ljudi radilo za UDBA-u. Jer onda su, cinkarenje je bilo standardna procedura. Jer to je bilo pokazivanje lojalnosti režimu. I sad ljudi koji sjede u politici, vode državne tvrtke, nevladine udruge, njihovi se dosjeju u Beogradu, jer su nekoga cinkarili, taj čovjek dobije 2 godine, oni su ucijenjeni. Ili su profesori bili na fakultetima, prodavali su ispite za seks sa mladim tamo studenticama, također dosje u Beogradu. Pa imate, ja mislim, to je jedna, negdje sam čitao, sad treba to provjeriti, naravno, iz dva izvora,
da imate 30 sudaca u Hrvatskoj koji se od SOA izveštaj, koji se tretiraju kao opasnost ovaj, nacionalnoj sigurnosti. 30 sudaca. No ipak, eto, jedan iskorak mali, ali ljudima drag je napravila hrvatska predsjednica kada je odlikovala gospodina Nikolu Štedula žrtvu atentata UDBA-e. U njega je 6 metaka ispalio Vinko Sindičić. Nakon onog što smo doživjeli u Minhenu sa osuđujućom presudom, ovo odlikovanje je za mnoge ljude, eto, u našem iseljeništvu, naišlo i u Hrvatskoj, naravno, na velika odobravanja. Kako vi gledate na tu činjenicu da Štedul nije odlikovan 25 godina, ali eto, sad je ipak dobio odlikovanje. Paralelno se otvara i spomenik Miri Barešiću. Pa oni ne mogu zaustaviti istinu. Doće do toga. Sve će se to otkriti. Ali zašto sam spomenuo prije, zašto su arhive SDP, još SKH, zatvorene još 20 godina? Mi po međunarodnom dogovoru, u sukcesiji bivše Jugoslavije, trebamo tražiti, imate dogovor, potpisan je, zašto ne tražimo ovaj arhive iz Beograda? A razgovaram sa ovim recikliranim komunistima, ovim četnicima gore, u Srbiji. I gledajte, ne samo to, ne imate drugi afera koje će se otvarati. Naprimjer, gdje su bili bankovni računi UDBA-e? Astra, Genex, tako dalje, tako dalje. To je ta hobotnica koja još vlada hrvatskim ekonomskim prostorom, kralježnicom, je ta bivša kralježnica UDBA-e. A nama je dopušteno samo da vidimo što vidimo. To znači vrhu ledene sante, korupcije, Sanader, Vidošević. A ispod toga, ta privilegirana klasa koja je vladala 45. godine i danas vlada Hrvatskom državom, nijedna riječ. Nešto sam vam zaboravio pitati kad smo razgovarali o Srbu. Je li vas iznenadilo da vaš kolega Miro Bulj iz Mosta je sve ove godine dolazio Srb, a da ga ove godine nije bilo? Kako to? Pa ne znam, nisam siguran. Znam Bulja, mislim da je dobro namiran, ali istovremenski politika, metapolitika je nešto totalno drugo. Znate, Sinj je svoje okruženje, a državni parlament je nešto drugo. Imam a respektu. Zašto nije išao u Srb sad? Ne znam, trebate njega pitati. Dobro, pitat ćemo. Dragi gledatelji, na početku emisije reklamirali smo malo onako, zbog cenzure, inače ne bi, generala Glasnovića, a sada ćemo reklamirati Narodnu koaliciju. Radio. Druže Krešo, čestitam. Primljeni ste u Narodnu koaliciju. Smrt fašizmu. Sloboda narodu. Za kraj, gospodine generale, vi ste pošten čovjek. To je jedan od razloga zašto ljudi će glasati za vas. Drugi je zato što ste hrabar čovjek. Ovdje imamo, eto, mogućnost, ljudi imaju mogućnost birati one koji su naprosto provaljivali automobile i krali radio kazetofone ženama po 500 kuna iz novčanika, sunčane naočale, slavine. Kad su provaljivali u jednom trenutku, im je čak zapeo ključ, slomio im se u bravi. I onda idu vrijeđati Božu Petrova da je vilenjak. Zapravo to nije uvreda. Mislim, ja imam neke kritike prema Mostu, naročito Vlahi Orepiću, ali između Mosta i Narodne koalicije ovi iz Metkovića su barem pošteni dečki. Pa gledajte, za te reciklirane komuniste, SKH, SDP, HNS, to sve, za njih je kleptokracija vrlina. Njihova druga zapovjed je bila ova malo radi, puno kradi. I oni su sebi ovaj osigurali neugodnu lijenost cijeli život. Gospodine generale, s time ćemo i završiti. U svakom slučaju, pazite se da vas ne pokranu. Želim vam
iskreno još jedan mandat u Hrvatskom državnom saboru. Ovakvih ljudi nam treba što više. Hvala na lijepa na gostu. Hvala vama. Evo još jedna stvar. Doktrinarna nota Katoličke crkve za kako glasovati za Hrvate katolike. Hvala. Hvala lijepa. Hrvatice i Hrvati, dragi gledatelji, važna obavijest na kraju za gledatelje televizije Jadran, koji Bujicu gledaju preko TV Jadran. U srijedu ćete emisiju moći gledati sa početkom u 22.15 zbog njihovih programskih obveza, a ja i za vas na televiziji Jadran u 22.15 u srijedu i sve ostale u 20:05 za srijedu najavljujem veliku ekskluzivu. Gledajte Bujicu. Doviđenja.